Dobra večer. Jedna od naših najtankoćutnijih i najcjenjenijih pjesnikinja, Ana Bernardić, mi piše. Čitam esej Anne Carson, Autobiografija vode. Ona piše kao skladateljica koja u jednoj skladbi uspije savršeno preplitati dvije ili tri teme i obrađuje ih kao majstorica forme, ujedno majstorica obrata detalja, dobro usklađenih ponavljanja. Ima sve i savršeno neopterećeno pliva u tome svemu. Rijetko što tako otvara književne nepce od toga kada jedna iskonska pjesnikinja čita drugu. Pogledajmo kako je Ana pročitala N. Njezinoj boli usprkos, drugi dan. Riječne magle, 7 ujutro, lutaju i dižu se, drhte i dižu se na mlinskome stijenju u rujnu. Diljem se zrcale komadići lista. Ponovno sam zdravoga razuma. Dokaz, 7 popodne, dok se ona liječi, ja šetam kraj rijeke. Mlinsko kolo miriše na vlažne komušine. Ležeći nauznak, 2:38 ujutro, u mraku motela Dorset, slušam pucketanje u radijatoru i nju, budnu na drugom kraju grada, u sparnoj sobici, kako prebire po krunici što svijetli u mraku. Što god rekli o vremenu, život se kreće u samo jednom pravcu. To je činjenica, zrcaleći usput. Riječne magle, 7 ujutro, odlaze istanjene i srebrnaste u mračnu zoru mog odlaska. Opasnost, ne spuštaj i ne vuci sidro, piše na platnenom znaku. Guši nas brižnost. Na postelji ona, poput svijenih grančica. Ja, kao i uvijek, već otišla. U jednoj putopisnoj bilješci ona, dakle s partnerom je na kampiranju i zora je, ona se odluči udaljiti i prošetati šumom. Primjećuje dijelove te šume, dijelove prirode i u jednom času osjeti kako bi to sve htjela objasniti. I u tom nekom ushitu ona juri natrag prema kamionetu, prema svom partneru, ali iz nje izlaze samo dijelovi rečenica, samo riječi izvađene iz konteksta. Njezin je partner ništa ne razumije, samo je zamoli da mu skuha kavu. To je jedna vrsta poraza, poraza o kojem ona često piše, poraza da se nešto objasni drugome, da se objasni nešto osobi koju voliš, koja ti je bliska. Ali ipak iz tog poraza nastaje njezina najbolja poezija. Putujući njezinim tekstovima, ona nas potiče da se prelijevamo, da ne slijedimo nikakvu hijerarhiju. Njezina je poezija antijunačka, antitriumfalna. Ona voli metaforu poraza. Ali poraz je krasan početak. U svojem pismu ona puno koristi motiv vode. I taj motiv varira na mnogo načina, osobito u svom eseju Antropologija vode, u kojem piše o putovanju, između ostaloga u Santiago de Compostela, dakle, o duhovnom putovanju, o hodočašću i o promjeni ja koje se zbiva na tom putu. U tom putovanju ona je vođena žudnjom i ta žudnja je nešto što uopće pokreće, što dovodi do akcije, što vodi nju u potragu za smislom, a ta potraga je prepuna prepreka i neuspjeha. Kako pisati o osjećajima? Uglavnom se poseže za simbolom srca,
koji je već toliko puta iskorišten. Ali kada ona piše o zidovima srca ili o vodi u zamci srca, tada ona govori o srcu točno kako ono jest. I ja joj tada u potpunosti vjerujem. Ona je krenula na hodočašće u Kompostelu. Uzela je bilježnice i pisala je o pokori, o postu, o gladi, žeđi, tišini, o žudnji i erosu. Pisala je o hodočasnicima kroz povijest. I dotakla se teme, naravno, prosvjećenja. Ali prosvjećenje je, kako ona kaže, posve beskorisno. Iako nisu neka njegova načela, kao što je nekonvencionalnost. Nekonvencionalnost kao kidanje konvencije, kao stalni eksperiment, kao dopuštanje pogrešci da se dogodi i kao uklanjanje djelića koji bi mogao prebrzo sklopiti smisao. Sve to drži um putnika budnim i svježim. Predivno je da ona ima povjerenje u svoju čitateljicu, da vjeruje u njezinu ustrajnost na putovanju, ustrpljivost. S njom bih išla do kraja svijeta. Voda je, osim motiva, i metafora njezina pisanja. Pisanje, baš kao i voda, samo pronalazi put. I u neslučajnom trenutku i na neslučajan način uljeva se u neki misao izraz. Ma koliko njezina rečenica bila bistra, jasna i tekuća, moram priznati da nailazim na mnoga zagonetna, pa čak i nepronična mjesta. I da tek po svršetku čitanja se sklapa neka jasnoća cjeline. Ali ipak ona ustraje u tome da se i u jasnoći možemo utopiti. Biografske informacije o njoj često su svedene na frazu: Anne Carson je rođena u Kanadi i za život predaje starogrčki. Ona to tako želi. Voli biti privatna osoba i biti sama. Kada joj suprug otputuje, ona mu kaže: nedostaješ mi, ali mi je baš lijepo. Na omotima njezinih knjiga nema ni njezinih fotografija. Posve u suprotnosti prema toj skromnosti i povučenosti jest njezina uloga i važnost u suvremenoj književnosti. Ona je prva žena koja je dobila Eliotovu nagradu za poeziju. Iako sad krenem nabrajati sva priznanja i sve nagrade koje je dobila, potrošit ću pola emisije. Kažu da je radikalno unaprijedila umjetnost poezije. Velike su to riječi. Što je učinila s poezijom, reći će nam pjesnik, prevoditelj, antologičar i anglist Miroslav Kirin. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Što je klasik. Dobro večer. S vama možemo o Anne Carson razgovarati kao i s pjesnikom, s prevoditeljem, pa sa anglistom, ali kao zapravo sa profesorom. Krenimo razgovarati sa profesorom, kako je on zapravo predstavio svojim učenicima, srednjoškolcima, dakle, Anne Carson. Moram priznati da su vaši učenici, dakle, privilegirani da imaju takvog profesora da im ide predstaviti djelo jedne od najzbudljivijih suvremenih pjesnikinja uopće. Pa me zanima, koju knjigu ste im to predstavili, zašto baš nju i kako su reagirali? Toga dana sam nosio Nox, jednu onako posve neobičnu knjigu, Ani Bernardić, pjesnikinji i urednici, jer ona je već davno poželjela da se što bolje upozna sa Anne Carson. Taj dan sam ponio knjigu i nekako sam odlučio, ajde, idem to pokazati. Da, idem to pokazati pa da vidimo kako će oni reagirati. A učinio sam to zato što smo nešto prije radili, imali smo prevoditeljsku radionicu, radili smo engleske prijevode tekstova Annie Ernaux, njezine dnevničke zapise.
I onda mi je bilo zanimljivo pokazati još jedan tip autobiografskog pisanja, odnosno pisanja svoje vrsne posvete bratu, kojim je ona željela što više upoznati brata. Da, radi se o neobičnoj knjizi, već ste malo prije rekli. Mi imamo tu studiju. Ne. Dakle, evo, ja je moram razvući da bi gledatelji zapravo dobili dojam o čemu se radi. To je knjiga pa gotovo kao harmonika, rekla bih. Doista je neobična. Nije to jedina knjiga koja je neobična u njezinom opusu. Zapravo, ona drugačije pristupa formi knjige nego na što smo to navikli. Donijeli ste nam i knjigu Float, Plutati, tako smo se nekako dogovorili da bi bio njezin naziv. U prijevodu na hrvatski ta knjiga je isto neobična. Pa nam zapravo recite u čemu je stvar, što je za nju knjiga. Izgleda da ona pristupa knjizi na posve neobičajen način, posebice u današnjem vremenu to je važno pitanje kako pristupa toj formi knjige kad znamo da onu klasičnu katkad istiskuje elektronička knjiga, a da zapravo poezija uvelike živi na internetu. Pa upravo zato što je takvo vrijeme digitalnih formata, to je tim je veći izazov kreiranja knjiga. Postoji mnoštvo malih nakladnika koji, moglo bi se reći, natječu se ko će ljepše oblikovati knjige. I onako nikada nije riječ o nekoj širokoj publici koja će to kupovati, pa onda kad je već takva situacija, onda zašto ne promatrati knjigu kao nekakav estetski objekt. Postoje rasprave i o tome što je to bookness, odnosno knjigost. Što čini knjigu? Znači, knjigu može činiti nešto u digitalnom formatu, ali i u ovome klasičnom gdje Ann Carson se osobito potrudila da tu knjigost prezentira na jedan posve neobičan način, kao što je bilo u malo prije spomenutom Noxu ili Floatu. Postoje i neke druge njezine knjige gdje je isto ta neka kombinacija likovnog, grafičkog i književnog se jednostavno stapaju, pa mislim da neke knjige slobodno možemo zvati i skulpturama, osobito Nox. Da, to je zanimljivo što kažete. Ta predmetnost. Ona zapravo sebe više doživljava nekako likovnom umjetnicom nego verbalnom, što je interesantno. Totalna je umjetnica zapravo, na taj način možemo reći. Interesantno je ne samo kako ona doživljava knjigu kao predmet, nego s obzirom na raznovrsnost njezina poetskog pisma, trebamo reći što je njoj pjesma. Ona jako široko isto zahvaća taj pojam pjesme. Evo, znamo da je američki pjesnik Charles Simić zapravo bio nekako govorio da to ni nije poezija što ona piše. O čemu se radi? Da, Charles Simic ili Charles Simić, on je napisao jedan tekst koji je zapravo pun hvalospjeva. On ju voli i hvali, ali ima nekakvu tu zadršku prema tom njezinom konceptu da unutar knjige stavi eseje. Ne smeta njemu to što je to esej kao takav. Tu bi recimo dobro prošao, vjerojatno ne bi imao ništa protiv nekog Montenjovskog ili u našem slučaju recimo Dragojevićevskog eseja koji je onako literaran, rahli. A on zamjera to što, vjerojatno, ne kaže izravno, što su to znanstveni eseji, znači oni koji imaju fusnote, koji su debelo potkrijepljeni raznim podacima, raznim izvorima, i to mu smeta. I onda na neki način želi karikirati i spominje što bi bilo kad bi Gertrude Stein svoju knjigu opremila, odnosno uz nju priložila još bilješke za studente, kao da studenti bolje to razumiju. On je zapravo tu više učinio taj nekakav humorni učinak, što ide u prilog Ann Carson, zato što ona uza svu tu ozbiljnost uvijek ima tu i igrivost i humor u podtekstu i eseja i poezije. Tako da njezino poimanje poezije, odnosno pjesme, znači postoje nekako u odnosu s esejom, ali i te same pjesme su toliko raznolike da ih je nemoguće lijepiti neke etikete, reći ovo je pjesma ovog tipa, ovoga tipa, nego one ovise o konceptu knjige. Znači, koncept knjige zahtjeva kako će ona te pjesme oblikovati, hoće li biti duge, narativne, hoće li biti kratke, hoće li stih biti dug ili će biti kratak.
ovisi o samoj knjizi. I po svemašnjoj slobodi stvaranja zapravo. I ne daje se zapravo taj opus nikako svrstati u neke kritičarske ladice. Zato je toliko intrigantan, izazovan, toliko uzbudljiv. Vi ste se prvi puta susreli s njom prije nekih 20 godina, rekli ste mi. Bila je to knjiga Ljepota muža, Ljepota supruga, ovisno kako bismo preveli. To je jako interesantna knjiga koja je zapravo podnaslovljena, kad već govorimo o ovoj žanrovskoj hibridnosti i raznolikosti njezina djela, kao fikcionalni esej u 29 tango plesova. Evo, o čemu se radi? Je li to onda roman u stihovima? Je li to poetizirani esej? Je li to zbirka pjesama? Taj podnaslov fikcionalizirani esej možda ovaj najbolje govori o biti njezinog pisanja. Kod nje rijetko kad da se polazi iz nekog čistog prostora da počne nešto kreirati. Uvijek se oslanja na neke postojeće tekstove ili situacije i onda ih malo prije spomenutim esejima, kak se ono to danas kaže, informira. Znači, dodatno ojačava značenja izrečenoga. Tako da je u Ljepoti muža riječ je o priči o posljedicama raspada braka, ali i svemu onome što je prethodilo. Kao centralni lik figurira njezin suprug, koji, kako kaže Homer u jednoj od pjesama, navodi Homera, kao svi pjesnici su lažljivci, a njezin muž je bio najbolji lažljivac. Kaže, lagao bi i čak kad bi govorio gdje je kupio košulju ili tako nešto. Upotrebljava i prepisku s njim, tako da se tu ujedno možemo reći o nekakvim fragmentima epistolarnog romana, recimo. Jer ta prepiska dinamizira cijelu priču i ima taj jedan kronološki slijed koji vodi prema kraju, da bi na samom kraju, što je zanimljivo, pojavila se vizura samoga muža. Znači, cijelo vrijeme je to pripovjedano manje više iz figure supruge. Ona je kao lik. Pojavljao se još jedan muški lik koji služi više kao neki antički glasnik između nje i muža. Tako da ona doznaje preko njega o aktivnostima muža. I ono što je isto jako bitno i karakteristično, mnoštvo citata ona, s kojima je ona u stalno nekakvoj komunikaciji, dijalogu. Zapravo interesantno je kako ona govori jednu priču žene od adolescentskog doba preko, dakle, života u braku, bračnih nevjera i onda raspada braka. Nije čudno da su je nazvali i filozofkinjom slomljenog srca. Često zapravo ulazi u tu ulogu žene, propituje ulogu žene u današnjem svijetu i zapravo kako se žene snalaze danas unutar toga svega. Možemo li mi nju gledati, nekako čitati u feminističkom ključu? Ja mislim da se posve sigurno može to tvrditi, s obzirom da toliki broj ženskih autorica koje ona tematizira u različitim tekstovima, svakako je riječ o tome. A ona osobito bira one žene koje su pokušavale nekako granice, mogli bi reći i dopuštenog u određenom društvenom sustavu, počev od recimo Antigone ili Sapfe. Pa onda poslije dolazi u srednjovjekovlje gdje se bavi Margaret Poret, koju tematizira u knjizi Rastvaranje ili Dekreacija, pa do pisanja Simone Weil, koja je osobito značajna za tu knjigu i ujedno nosi i naslov te knjige. Drago mi je zapravo da ste spomenuli tu knjigu Rastvaranje, jer mi je evo i čast da nekako premijerno bude predstavljanje te knjige evo u našoj emisiji. Dakle, vi ste preveli tu njezinu knjigu koja je napisana, objavljena zapravo 2005. godine kao Rastvaranje. Pa ta knjiga je jako interesantna, kao što ste vi napisali, jer u njoj se nekako gotovo vidi bit njezine poetike. Pa u čemu je ta bit? Kada sam prvi put čitao knjigu i onda odlučio prevesti jedan dio, tada sam se odlučio za dekreaciju. Jer sam mislio, ako krenem sa rastvaranjem, da to neće biti, da će biti zbunjujuće. Tek onda naknadna čitanja su me uvjerila da pojam rastvaranje preuzeto od Simone Weil, a u prijevodu, ja mislim u vrlo domišljenom prijevodu Ane Buljan, sasvim dobro opisuje tu situaciju
znači rastvaranje stvorenja u nama, odnosno potiskivanja ja, jer negdje i Ann Carson u jednoj drugoj knjizi Economy of the Unlost kaže: u mom pisanju ima previše ja. Znači to ja nekako treba potisnuti. A treba ga potisnuti upravo zato kako bi se moglo omogućiti drugim glasovima, onim marginaliziranim koji su nekako oduvijek bili potisnuti, da progovore. S druge strane, to rastvaranje ujedno se može odnositi i na samu formu pisanja. Tako da knjiga kao takva je nešto nestabilno. Ne bi trebalo biti stabilno, nego mora se destabilizirati i ponovno preispisivati, ponovno promišljati. Tako da zato i njezine knjige izgledaju tako kako izgledaju, što su sve drugačije, jer su rezultat toga razdvarajućeg mišljenja koje stalno promišlja, potiskuje ono ja, autorsko ja koje je stvorilo recimo prethodnu knjigu, da bi opet iznova iz neke čistine krenulo u osvajanje novog poetskog prostora. Dakle, uskoro knjiga izlazi na svjetlo dana, urednica Ana Bernardić, zar ne? Veselimo se rastvoriti tu knjigu, a znam da ste vi oklijevali kad ste išli prevoditi tu knjigu, pa želim vas zapravo pitati o tom, toj avanturi prevođenja pjesama, knjiga, opusa zapravo Ann Carson. Znam da vam nije bio lak zadatak, znamo da je jako zapravo teško prevoditi poeziju, to nije doslovno prevođenje, to je uvijek rekreacija nečeg novog. Zapravo mi sada kada čitamo Ann Carson na hrvatskom, čitamo Ann Carson plus Miroslav Kirin, recimo to tako. Znači, ne samo vaše iskustvo prevođenja je vrlo interesantno, interesantno je i njezino prevođenje. Ona isto ima posebnu metodu prevođenja. O čemu se radi? Ja bih se isto tu trebao potisnuti. Znači, potisnuti svoje autorsko ja, kako ono ne bi ugrozilo ono autorsko ja Ann Carson. Znači, isto se moram rastvoriti, poništiti to svoje autorsko ja, kako bi mogao razumjeti taj tekst. A knjiga dekreacija, odnosno rastvaranja, doista je zahtjevna s obzirom na mnoštvo žanrova, izuzetno zahtjevnih eseja, različitih vizura odakle se to promatra, pa sve do mnoštva citata koje je trebalo negdje iskopati i vidjeti da li uopće odgovaraju u ovom suvremenom tekstu, jer naši neki prijevodi, nažalost, su već prezastarjeli i ne odgovaraju i nije ih dobro uklapati u prijevodne tekstove. A što se tiče njezinog prevođenja, ona u jednom eseju o prevođenju govori o kako postoje dvije vrste tišine kada je riječ o prevođenju, fizička i metafizička. Nju prvenstveno možda zanima ova fizička, osobito kada je riječ o Sapho, jer Sapho je napisala dosta toga, nekih 9 knjiga, ako to možemo tako gledati, iz Grčke 6. stoljeća, od kojih je samo jedna pjesma cijela preživjela, ostalo su fragmenti. I ona, upravo Ann Carson, upravo polazi iz tih praznina, iz tih fizičkih tišina u poetski govor. S druge strane, metafizičke tišine odnose se na ona mjesta u tekstu koja nekako ostaju neodgonetljiva. Ja sam se, prevodeći nju, dosta često susretao upravo s tim. Nije bio problem s ovim fizičkim, nego baš metafizičke. Bilo je nekih mjesta, a to sam znao i prije 10 godina, koje tada sam mislio nikako neću moći razriješiti. Ali ipak, uspjeli ste. Ako se uđe u tekst i bavi se njime, može se. Sve se može. Vi ste preveli njezinu knjigu Vježba zvana Albertina. Interesantna mi je za sljedeće pitanje. Dakle, u njoj imamo mnoštvo zapravo klasika iz filmske umjetnosti, iz književnosti, iz filozofije o kojima također piše. Pa evo, mi se u ovoj emisiji već 7 godinu bavimo tim čitanjem klasika. Kako Ann Carson čita klasike? Kako dijalogizira, dakle, s ljudima koji su joj bitni za intelektualni rast? Da, eto kako je čitala Sapho, recimo, i to nije bilo jednokratno, to se stvarno proteže. Može se reći da te autore koje čita ili koje prevodi, da su to neka vrsta njezinog alter ega. Znači, oni prenose onaj dio značenja koji ona sama
ili ne može, ili mislim da ne može najbolje reći, a oni to znaju reći. Slično je bilo i sa Albertinom. To je znači jedan pamflet, knjižica od jedva 40 stranica, gdje ona krajnje redukcionistički navodi niz epizoda gdje se pojavljuje Albertin u suodnosu s glavnim junakom Marcelom. Radi se o prostu. I tu u tom nekom odnosu da se još vidjeti to nekakvo iskazivanje žudnje. Žudnja koja nije mogla biti otvorena i jasna. Uvijek ju je teško bilo izreći. I upravo ta težina izricanja je nama zapravo namrela književnost. Da nije bilo, ne bi bilo književnosti. I kod Prusta u Albertini se to pojavljuje putem nekih usporedbi sa slikama iz biljnog svijeta. Čak se aludira na seksualnost biljaka kako bi se govorilo o žudnji muškaraca i žena. Naime, u cijelom tom ciklusu Prustovom leži njegova homoseksualnost i težnja da o njoj govori, ali ne izravno. Znači, putem upravo tih analogija sa drugim osobama suprotnog spola. Interesantno je doista to sve što govorite, a sjetila sam se kako ste mi prije emisije rekli da nakon čitanja N. Carson, ono, htjeli to ili ne, ostaju posljedice, ostaju ožiljci. Pa kakvi su to ožiljci? I još ste nešto predometnuli, a to je da nakon čitanja dijela N. Carson zapravo gotovo je nemoguće čitati nekog drugoga. Kako ste to mislili? Pa možda sam se preradikalno izrazio s tim ožiljcima. Ali shvaćam dojam. Ali da. To su u svakom slučaju tragovi. Svojedobno u našem časopisu za književnost Kvorum bila je rubrika Tragovi nečijeg čitanja. Upravo o tome je riječ. Znači, ti tragovi čitanja N. Carson stalno nekako odzvanjaju. I kada čitam nekoga drugog autora, u pozadini je N. Carson, kako bi ona pristupila istoj toj temi, bili poetički to bilo slično ili bi ona to dekonstruirala pa presložila cijelu tu priču. Znači, uvijek je ona tu, a ujedno i u nekom autorskom smislu, kada i sam pišem, postoji kao autoritet. Znači, nemoguće je pisati. Vi se ne možete praviti naivni i reći N. Carson ne piše, ovaj ne piše, znači ja mogu pisati kako hoću. Ne mogu pisati kako hoću. Moram pisati sa svješću da postoji N. Carson koja ima visoke standarde, koja te svoje visoke standarde stalno preispituje i traži od svojih čitatelja da to čine. Inače, čemu pisanje ako ne možemo potaknuti druge da sve ono postojeće preispituju? Dakle, s tom visokom sviješću dalje ćemo čitati, dalje ćemo pisati i raditi našu emisiju. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Zanimljiva je recepcija jedne od najuzbudljivijih pjesnikinja današnjice. Priznanje za prvu knjigu eseja Eros gorko slatki dogodilo se vrlo sporo i postupno. 15 godina nakon što je objavljena, na nju su reagirali prvoklasičari. Bili su zapanjeni knjigom. Potom je načinom pisanja eseja iznenadila publiciste. A tek onda, duboko u 1990-ima, pročitana je kao književnost, te konačno dobila svoju vjernu publiku za prepaštenih pjesnika. I ja sam se na neki način zapanjila nakon susreta s dijelom N. Carson. Uzela sam u ruke ovu malu knjižicu, vježbu zvanu Albertina, tako krhko tanku, i pročitala ju, zaklopila njezine tanjušne stranice, a imala sam osjećaj da sam čitala poetsku enciklopediju. Na toliko me je mjesta odvela, toliko asocijacija proizvela, toliko misaonih i emotivnih slika potaknula, a ipak je ostala do kraja neiscrpiva. Čitanje knjiga N. Carson traje još dugo i nakon što čitatelj zaklopi njezine stranice. I mi završavamo našu emisiju, dragi gledatelji, s pozdravom i sa željom za ponovni susret za 2 tjedna. Doviđenja.